to radi HDZ-ovci, dakle ukinuli su kvote, imaju agencije za uvoz stranih radnika, sin Katićev, dakle državnog tajnika iz Ministarstva unutarnjih poslova i sin Tomislava Karamarka. Prodaju priče o domoljublju, uvoze stranu radnu snagu i tako ruše cijenu rada u Hrvatskoj i dodatno tjeraju naše ljude iz Hrvatske. Mi ćemo voditi računa, ja to jamčim kao kandidat za premijera i budući hrvatski premijer, ne samo o zaštiti hrvatske granice i zaustavljanju ilegalnih migracija, dakle pokrenuću inicirati slanje vojske na državnu granicu da se zaustave ilegalne migracije, nego ćemo i ograničiti uvoz strane radne snage. Dakle, sav ovaj novac koji mi ćemo morati plaćati za ilegalne migrante, čuli ste o kakvoj se svoti radi, sav novac koji se gubi na korupciju, sav novac dakle koji zapravo ne dobivaju naši građani jer se ruši cijena rada, treba preusmjeriti prema našim ljudima, prema hrvatskih građana. Suverenističku politiku, politiku koja štiti hrvatski identitet, hrvatski jezik i hrvatske vrijednosti. Jedina autentična hrvatska suverenistička opcija na ovim izborima je MOST.